Dobar dan još jednom svima. Zahvaljujem na dolasku na tiskovnu konferenciju kojoj je zapravo cilj obavijestiti vas da smo kao Domovinski pokret u suradnji sa ostalim oporbenim strankama prikupili potpise i uputili prijedlog za pokretanje pitanja povjerenja predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Andreju Plenkoviću. Kao razlozi koji se navode za opoziv samog premijera i propitivanje povjerenja kojeg ima su i nešto što nas je zapravo i prolongiralo sve ovo vrijeme, kako ste mnogi od vas izvještavali, su zapravo silne afere koje štete svim građanima, svima nama u Republici Hrvatskoj, koje iz dana u dan u sve teži položaj dovode najranjivije, prije svega umirovljenike, evo, za koje smo doznali da ih je gotovo 300 tisuća sa mirovinama manjim od 260 eura, ali, nažalost, ugrožava i naše najmlađe generacije jer im zatvara perspektivu opstanka u Republici Hrvatskoj, o čemu ne svjedoči samo popis stanovništva, nego posvemašnja destrukcija hrvatskog gospodarstva koja se odražava sa silnim brojem zatvorenih firmi, silnim milijunima i milijardama pokradenog novca i silnom rasprodajom nacionalnih resursa. Ovaj dokument je sročen na nekoliko stranica. Kad bih izuzeo ova mjesta za prikupljanje potpisa, on se sastoji od točno 6 stranica, mogu imati 666, koliko je dug popis inkriminirajućih radnji koje je vlada na čijem je čelu gospodin Andrej Plenković počinila. Tu su pobrojane one najkrupnije, najvažnije, od afere JANAF, bankomata, od milijardi kuna ukradeno iz INE, od, po meni, jednog dubokog čina izdaje preusmjeravanja hrvatske sirove nafte u Mađarsku i zatvaranja sisačke rafinerije, nešto za što je i sam gospodin Plenković i ministar Ćorić, zašto su u prosincu 2017. tvrdili da je suprotno hrvatskim nacionalnim interesima, nažalost, prosinac 2018. dakle, ni godinu dana iza toga je već mišljenje bilo drugačije i Andrej Plenković je stavio svoj potpis na nešto što je, kako je sam rekao, suprotno hrvatskim nacionalnim interesima. Afera SMS, koja je evo vrlo aktualna, gdje doznajemo da su ljudi od povjerenja Andreja Plenkovića se dopisuju, prepisuju i navode inicijale imena AP. Mislim da cijela država, osim pravosudnih organa ove zemlje, znaju tko je AP. Pa zatim afera Hrvatske šume, gdje AP postaje odjednom šef. Pa afera, evo, najnovija, koja je netom objavljena, koja razotkriva zapravo način funkcioniranja koalicije Andreja Plenkovića i Milorada Pupovca, gdje je gospođa Jeckov uhvaćena sa popisom tvrtki koje imaju dobit novci iz državnog proračuna na ranije pomno isplaniranom natječaju, gdje pod krinkom pomaganja nacionalnim manjinama zapravo tvrtke s popisa SDSS-a kao dio trgovačkog plijena trebaju dobiti novce, dakle, tvrtke za koje izravno lobira gospodin Milošević, gospođa Jeckov, a koje je vjerojatno dogovorio njihov šef Milorad Pupovac sa šefom Andrejem Plenkovićem. Poruka koju kao stranka, kao oporba moramo poslati hrvatskom narodu je da ovo podhitno moramo promijeniti. Nismo, ne živimo u iluziji da raspolažemo većinom i da ćemo u Saboru kroz mjesec i pol, kad se bude raspravljalo o ovome, uspjeti maknuti Andreja Plenkovića, ali iritirati savjest i svijest još uvijek onih poštenih HDZ-ovaca je nešto što moramo, ali jednako tako i koalicijskih partnera koji, osim vlastite koristi u vidu završavanja ovog mandata u ovoj formaciji koja je vrlo maligna za Hrvatsku, vrlo opasna za Hrvatsku,
svi ti koji promišljaju malo šire i misle na opstanak Republike Hrvatske, mislimo da je vrijeme da ih trgnemo, da se oni trgnu, jer definitivno sa ovakvim stilom vladanja koje je demonstrirao Andrej Plenković, doista možemo reći bez zadrške da je Ivo Sanader mala beba, a da definitivno gase svjetlo perspektivi Republike Hrvatske, koja zbog ovakvog načina vladanja neizostavno ide stazama raspale SFRJ, jer očito je mentalni sklop vladanja, upravljanja državom ostao totalitarni, ostao isključivo za one podobne, isključivo kreiran ambijent za one koji pripadaju partiji, koji nose određenu člansku iskaznicu, a o tržištu, o kvaliteti, o tome da najbolji predvode priču, o tome u ovako zatrovnom ambijentu kakvog je stvorio Andrej Plenković, nema niti govora. Evo, toliko, mislim da je dovoljno.